Članovi udruge Madi u pratnji su svojih roditelja bili gosti nogometnog kluba Osijek tijekom njihovog posljednjeg prvenstvenog domaćinstva Zagrebačkoj Lokomotivi, a sada su ih vodstvo i prvotinci bijelo-plavih posebno ugostili u oči jednog od svojih treninga u kampu uz velebni stadion Opus Arena. Član sam unazad za 2 godine, a radi se o akciji, to jest povodom svjetskog dana dijabetesa. Bili smo i na utakmici, a danas je druženje s igračima i imamo još neke predavanja u sklopu te akcije radi edukacije drugih ljudi koji nisu upućeni šta znači dijabetes tipa 1, jer postoje znatne razlike između dijabetesa tipa 1 i 2. Pa dijabetes tipa 1 je, za razliku od tipa 2 kojeg sam naveo, je dijabetes ovisan o inzulinu, a terapija je jedina inzulin da nadomestimo ono što nemamo, što nam tijelo ne proizvodi. Prevencija, to jest ne prevencija, nego da nam olakša život je sport. Dobrodošlicu članovima udruge Madi svih uzrasta posebno su zaželjeli trener Zoran Zekić i kapetan osječke momčadi Vedran Jugović. Posebno su impresionirani bili najmlađi članovi udruge, koji se od malih nogu uče kako sport i rekreacija mogu i trebaju biti dio i njihove svakodnevnice. S mnoštvom plavih balona, koji simboliziraju borbu, ali i suživot s dijabetesom, zajedno su se i s oduševljenjem poigrali svi mališani i nogometaši bijeloplavih. Koliko imaš godina i za koga navijaš? 5. A zoveš se? Grgur. I za koga navijaš? Za... ne znam. MK Osijek? Da. Ja sam Marina i majka sam djeteta sa dijabetesom. Evo, imate i lijepu curicu osim sina? Tako je, da. Evo, kako i kada ste otkrili da sin ima dijabetes i kako se nosite s tim? Pa otkrili smo slučajno, sasvim slučajno. Trebali smo ići na put i dijete je puno pilo vode, mokrilo. I eto, to je sad prošlo već skoro 2 godine. I dobro se nosimo, navikli smo se na to i mogu sad reći, sad nam se život u potpunosti vratio u normalu, tako da imamo aktivnosti sve kao i prije. Ja sam Mata, prezivam se Pižančević i navijam za Osijek. Koliko imaš godina? 7. Pa kao i svake godine na ovaj datum obilježavamo svjetski dan dana, obilježavanja svjetskog dana dijabetesa, tako da uvijek se trudimo kroz udrugu i kroz rad udruge nekako upoznati ljude koji nisu baš blizu dijabetesa tipa 1 i tipa 2, da u stvari uz nas i malo s nama provedu, nauče nešto i da vide u stvari kako mi živimo s tim koji imamo dijabetes i kako svakodnevnicu prolazimo s tim. Mladi, stari, najstariji, sa dijabetesom se može kontrolirano živjeti i provoditi sportske rekreacijske aktivnosti. Pa to je uglavnom nekako i uvijek bila bitna poanta svega toga što mi imamo tip 1 ili tip 2 dijabetes, da je fizička aktivnost jedan od glavnih, ja bih rekao, partnera naše bolesti, jer uz dijabetes fizička aktivnost jednako je zdravlje i manji šećer i sve to skupa, rezultati su puno bolje. Ja sam Barbara Kadežavek, idem u 5. razred, imam 11 godina i već 2,5 godine imam dijabetes. I tvoje aktivnosti sportske, rekreacijske? Pa treniram ples jer mi se to nekako najviše sviđa. Svjetski dan šećerne bolesti obilježava se 22. godinu zaredom, sukladno preporuci Međunarodne dijabetičke federacije, a tema obilježavanja Svjetskog dana šećerne bolesti u rasponu od 2021. do 2023. godine je dostupnost zdravstvene zaštite.